usred bijela dana u centru grada. Evo ga, tu se vidi kako se lijepo drogiraju, ficaju u venu. Od prijetnji hladnim odružjem, verbalnih prijetnji, gledanja međusobnih tuča, od divanja, drogiranja, urimiranje, vršenje velike nužde, ostavljanje smeća, kumnalnog smeća, užasno, znači što se tiče cijelog tog kvarta, katastrofa. Svakodnevni su to prizori ispred vrata udruge koja pomaže ovisnicima. Ko će nama pomoći? Ko će pomoć mom djetetu koje gleda ovakve stvari? Provjereno u četvrtak u 22:15 na Novoj TV.